Domovinski pokret traži od nadležnih institucija da počnu konkretno raditi po tom pitanju, jer 102 građana po njihovim zakonima grčkim mogu držati čak 18 mjeseci. Toliko kod njih može trajati istraga. 18 mjeseci. 102 hrvatska građana. Sjetimo se pomorca Laptala, kako je čovjek prošao. Oslobođen je nakon 16 mjeseci i nikom ništa. Čovjek je nepravedno, bez dokaza, držan 16 mjeseci. Tko je kriv, neka odgovara. Ali nisu svi sudjelovali, a tvrdim da nijedan nije ubio nesretnog Grka. Dio je određeni prekršajima, ali sudionici u ubojstvu nisu. Mi njima kanadere, za gašenje požara, slažemo se, treba im pomoć kad je frka. Oni nama nove optužnice i nova uhićenja, ponavljam, bez dokaza, bez činjenice.